Tradicionalno uoči Uskrsa nadbiskup Đakovačko-Osječki monsignor Đuro Hranić uputio je uskrsnu čestitku svim vjernicima. Bila je to prigoda da prokomentira i aktualne događaje iz javnog i političkog života Hrvatske, a novinare je zanimalo njegovo mišljenje o ratifikaciji Istanbulske konvencije. Iako se dosad u crkvenim krugovima na spomen Istanbulske konvencije moglo čuti samo uporno ponavljanje teorije o uvođenju rodne ideologije, Hranić se prvi osvrnuo na bit konvencije, zaštitu žena od nasilja i prevenciju obiteljskog nasilja općenito, rekavši kako to smatraju neophodnim, no da je siguran da postoji i drugi načini osim ratifikacije konvencije. 2,4 milijarde eura bit će uloženo u razvoj hrvatske poljoprivrede kroz program ruralnog razvoja, istaknuo je ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić na manifestaciji Naše domaće, sada i u buduće. Inače, cilj manifestacije je informirati poljoprivrednike kako do EU novca za ruralni razvoj, za opremanje farmi, izgradnju pogona, osiguranje usjeva, ali i za zelenu poljoprivredu, čije prakse poljoprivrednicima donose dodatni izvor zarade. Predstavljeni su i proizvodi s oznakama Hrvatske poljoprivredne agencije, meso, mlijeko i jaja s hrvatskih farmi, med s hrvatskih pčelinjaka te brašno i kruh s hrvatskih polja, kao i hrvatski autohtoni proizvodi zaštićeni oznakom izvornosti. Nakon radnog ručka održane su radionice o mjerama programa ruralnog razvoja za poljoprivrednike, a prezentiran je i novi zakon o poljoprivrednom zemljištu. Prije točno 25 godina, na istom mjestu na kojem je danas svečano obilježena godišnjica, u gradskoj četvrti Gornji grad osnovano je Udruženje stanara grada Osijeka. Riječ je o udruzi koja je kroz proteklih četvrt stoljeća svojim djelovanjem i aktivnostima uvelike podigla standard življenja građana u kolektivnom stanovanju. Uz dodjelu priznanja zaslužnim pojedincima, na svečanoj sjednici najavljeni su i projekti kojima će se baviti u idućem razdoblju. Prvenstveno je to problematika reguliranja statusa zaštićenih najmoprimaca, zatim zakon o održavanju i upravljanju zgradama, te u konačnici ugradnja dizala u više stambene objekte. Mala ih je sve pomela. Tim je riječima Zrinko Tutić najavio osvajačicu 6. po redu Porina, onog za album godine, na 25. dodjeli te prestižne glazbene nagrade, održane u Splitu. Riječ je naravno o Osječanki Miji Dimšić, koja zajedno sa svojim timom, osim za album godine Život nije siv, Porinom nagrađena i za pjesmu godine Bezimeni, kao i za najbolji pop album, produkciju, najbolje likovno oblikovanje, te najbolji album popularno duhovne glazbe Božićno jutro. Najnagrađivanijoj glazbenici 25. nagrade Porin osobno je čestitao i prvi čovjek grada Osijeka, Ivan Vrkić, koji je ovom prilikom obećao kako će grad financijski poduprijeti idući Mijin spot ili album, a Mija je s druge strane obećala kako će i dalje u svojim pjesmama i istupima pronositi što pozitivniju sliku Osijeka i Slavonije. Odbojkaši Murse Osijek zaustavljeni su u polufinalu doigravanja Superlige za prvaka Hrvatske nakon što su bolji od njih u oba polufinalna susreta bili branitelji naslova, odbojkaši Mladosti Ribola Kaštela. Nakon gostujućeg poraza 3-0 Osječani su i u drugom polufinalnom srazu poraženi istim, maksimalnim rezultatom. U dvorani Gradske vrt učenici trenera Davora Meringera najveći su otpor pružili u prvom setu, koji su izgubili nakon velike borbe rezultatom 32-30. U drugom setu Osječani su poveli 9-6, ali su neshvatljivo popustili i dozvolili Kaštelanima da naprave nezadrživu seriju i ukupnom se pobjedom plasiraju u finale. Osječani će se na kraju zadovoljiti konačnim trećim mjestom, dok Kaštelane u finalu čeka Zagrebačka Mladost, koja je u dva polufinalna susreta bila bolja od Rijeke. U utorak nas očekuje djelomice sunčano vrijeme. Uz povremeno više oblaka sredinom dana i popodne mjestimice će biti i kiše, ponajprije u unutrašnjosti zemlje. Biće malo toplije nego danas. Na kopnu će puhati većinom umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u istočnoj Slavoniji oko nule, a u najtoplijem dijelu dana kopnena će Hrvatska imati od 9 do 14 Celzijevih.